Lijep pozdrav svima. Evo nas danas u novom klipu. Zapravo radimo eksperiment gdje ste vjerovatno mogli negdje pročitati do sada kako izbijelite zube, a danas ću ja to u klipu da probam da li ima zapravo to ikakvog efekta i da li uopšte izbijeljuje imalo ti zubi eksperimente. Zapravo danas sam uzeo dvije metode koje ću koristiti, a to je limunov sok sa sodom bikarbonom, gdje se napravi pasta gdje ide dvije kašice sode bikarbone i dvije kašice soka od limuna, to se izmiješa. Naravno trebate paziti tu da kada stavite limun, odnosno sok od limuna u sok bikarbon jednostavno zapjeni i napravite mali haos ako ne uzmete dovoljno veliku posudu. Ja sam to napravio ovdje u ovaj jedan filđan i tu je ta pasta koja se već malo i stvrdla. Međutim, šta je potrebno prije toga, bar ja smatram, dobro oprati zube i ono što ću iskoristiti, naravno, korištenje konca za zube, gdje većina, vjerujem, ljudi ne koristi taj konac za zube, a zapravo jako efikasan, jako dobar. I samo onaj osjećaj kada operite zube da imate tu svježinu u ustima je duplo bolji i jači kada očistite zube i koncom nakon pranja zuba. Znači, prvo što idemo je pranje zuba. Sada kada sam utrljao pasta za zube, ostalo mi naravno na zubima, nisam ispravo sve, nego sam samo ispunio višak. Sada je vrijeme da koristim konac za zube. To je ovaj Oral P koji inače koristim, mada i bilo koji drugi da koristite sve jedno. Da bi očistio nečistoće između zuba gdje četvrtica ne može doći. Kada sam očistio, potrebno je samo i zaprati zube. Sada ono što slijedi je prijem istine. Znači zube kada operim, napravit ću screenshot zapravo kako su mi. Znači ne znam da li se vidi na kameru. Ima tu male žutine, ali zapravo to je neka njihova boja. Ovdje gdje smo takvi, pa sada da vidim da li će uopće skinuti tu malu žutinu. Znači uzmam opet četkicu za zube i uzmam ovdje paste na četkicu. Neću pretjerivati, uzet će ovako. Mislim da je to dovoljno, utrljat ću dobro. Neki možda minutu i ostavit ću da djeluje još minutu, bar tako piše na svim sajtovima koji sam ja do sad pročitao, pa ćemo da vidimo da li to ima efekta. A ono što nisam rekao da je drugi način zapravo kora od limuna ili kora od naranđe, ili bilo koja kora koja je žuta, može čak i banana. To ćemo na kraju nakon što isperem zube od ove paste koju sam pravio, to ću isto probati sad i da vidimo da li će biti ikakvog efekta. Mislim da ću uvijek još ove paste. Sad trebam samo sačekati da djeluje neki minutu. Neću ništa raditi, osjećam usma tu sud bikarbonu i jako malo limuna, ali vrijedi se strpiti i sačekati ružan osjećaj. Sada ću uzeti i isprati ovo jer već osjećam da kao da mi nagriza desni i onda ćemo uzeti ovu koru od limuna i sa njom očistiti. Ono što ću još raditi poslije je također oprati zube jer imam neki ružan osjećaj u usma i nikako mi se ne sviđa poslije. Bilo tu. Sada ide opet pranje zuba i čišćenje koncem jer mislim da mi je ostalo između zubi one sile i bikarbonija. Nije preporučeno dugo ostavljati ovo na zubima, zbog toga i razloga ću očistiti opet sa koncem za zube. Naravno, kada čistite zube koncem, naravno ne možete ovaj krajnje zube očistiti tako i donje vilice, ali bitno je one prednje. Ono što sada
ja primijetim bar na ogledalu, da su možda za nijansu mi zubi bijeli, ali ta nijansa je možda neki, pa ne znam, od onih reklama, odnosno na moje, za neki 10 do 15%, ne vjerujem da ima više. I naravno, šta možete vidjeti, vidite ove sad šupljine za zubi, to zapravo nastaje kada očistite zube koncem, jer u tim šupljinama zapravo ostaje ono što četkica ne može očistiti, zbog toga je dobro koristiti. Osjećam samo da mi nekako bride, tijesni, nije baš fin osjećaj, kao da, kao kada jedete nešto puno slano ili vruće, ali u dugotrajno pa onaj ružan osjećaj. Ali mislim da će to proći. To je bilo to što se tiče ovoga klipa. Vama hvala na gledanju i nadam se da sam vam pomogao da vi probate. Mada mislim na kraju da ova kora možda nikako nema efekta. Ova soda bikarbona i limunov sok, mislim da ima i vrijedi probati povremeno. Čak nije preporučeno koristiti više od jednom u 3 mjeseca. Tu se sjećam još nekad davno kada sam radio istraživanje. To mi je za neki portal koji sam radio. Tako da jednom 3 mjeseca nije loše uraditi, jer ništa vas ne košta. Vjerujem da imate svi sod bikarbonova i taj jedan limun koji vam je potreban da iscijedite, ili možda čak i pola limuna je dovoljno. Isto tako nije nešto skupo u odnosu na ono da idete na izbjeljivanje kod zubara. Hvala na gledanju i mi se vidimo neki narednih klipova. Lijep pozdrav!